Kategorija društveno odgovorna kompanija godine. DM, Drogeriemarkt. DM u Hrvatskoj iz godine u godinu prepoznaje potrebe najosjetljivijih skupina u društvu, te bitne pozitivne pokrete u zajednicama u kojima živi i radi, kako bi im pružio strukturiranu podršku pri razvoju i unapređenju. Tako je u protekloj poslovnoj godini DM kroz društveno odgovorne kampanje i programe u zajednicu uložio 1,9 milijuna kuna i realizira ukupno 461 donaciju. Osim brige i investicija u zajednicu, DM-ov strateški pristup društveno odgovornom poslovanju obuhvaća brigu za djelatnike, kao i ulaganje u održivi razvoj i zaštitu okoliša. Pružanje podrške za najosjetljivije skupine društva, te poticanje sugrađana na osviješteni, aktivan način života, jedan je od najvažnijih fokusa DM-ovog društveno odgovornog poslovanja. Briga i odgovornost DM-a prema čovjeku odražava se u odnosu prema kupcima, ali počinje odnosom prema djelatnicama i djelatnicima. Trenutno DM-ova obitelj broji više od 1500 članova, koji svoje zadovoljstvo uvjetima rada u kompaniji redovito iskazuju u sklopu istraživanja portala Moj posao. Prošle godine u tom istraživanju DM 7. put zaslužio titulu najboljeg poslodavca, a već 13 godina otkako se istraživanje provodi uvijek je među najbolja 2 poslodavca. DM je u 2019. po 10. put proglašen i poslodavcem prvog izbora, također prema nezavisnom istraživanju portala Moj posao. Dobri uvjeti rada skrojeni po mjeri čovjeka strateška su odrednica DM-ovog društveno odgovornog poslovanja, a takav način poslovanja prepoznaju i kupci.